Mensure, jeste dobro? Zdravo? Pa, jesem i nisam. Malo me je ova pjesma onako potresla. Zbog čega? A pa, svaka riječ je suvišna. Jer kad kažeš, kad bi mogla majko da oživiš, ja mislim da si sve s tim rekao. Šta poručiti svim majkama ovoga svijeta? Majkama ne poručiti ništa, nego poručiti djeci da je čuvaju, da je vole, jer nisu svjesni šta imaju i koliko su bogati dok imaju žive majke. Publika je zaista bila preemotivna dok ste pjevali. Pa, nisam mogao sakriti suze. Nisam. Bihećki festival 30 godina u kontinuitetu i vi evo imate priliku kao i brojni izvođači da pokažete svoju emociju prema narodnoj muzici. Pa mogu samo reći, kao što sam prošle godine rekao, zahvaljujući našem direktoru, našem organizatoru, našem Dadi Feliću, kome je Bihać, treba dati najmanje mjesto gradonačelnika, ako ne i nešto veće od gradonačelnika, jer taj čovjek zaslužuje sve, jer stvarno on spaja i širi pozitivu i ljubav na sve ove naše, nazovimo ih državice. Hvala vam najljepša. Lijepi pozdrav i svako dobro.